oslobodi nas grijeha naših, braćo i sestre, svima vam dobro došao dan pobjede, dan uskrsnuća našega Gospodina. Po cijelom svijetu mnogi će pokušati tajnu uskrsnuća da opjevaju, da proslave, u propovjedima da rastumače. Pa je zapalo i mene da i ja vama bar malo nešto pokušam reći. Ali šta reći? Svi mi koji govorimo, mi smo kao čovjek koji ima nekakvu lampicu, bateriju u rukama, ručnu onu, jel da je svjetiljku, i kažemo da bi trebalo u pol bila dana umjesto sunca staviti tu našu svjetiljku da ona svijetli. Jel de, koliko smo ludi i nismo toga svjesni. Kad budemo svjesni koliko smo ludi, koliko smo slabi i koliko naše hvalopojke i naša umnost pred Bogom znači samo da se smijemo, ko mi djeci kad se smijemo njihovim dosjetkama, e tako Gospodin naš može se smijat nama. Shvatite, svjetlo Isusovo i ono što je On učinio, ono što znamo da se dogodilo i sve ono ostalo što mi budemo pričali, to je ništa prema tome svjetlu Isusovu, prema uskrsnuću. I baš razmišljam što bih vam mogao reći. Mogu vam reći ono što mi se čini da se uklapa u stvarnost Uskrsa. Evo najprije ovo. Mi koji propovjedamo i mislimo da smo svu pamet svijeta pokupili, da shvatimo koliko smo glupi. Samo Gospodin svojim duhom može učiniti da naša riječ ima smisla, ima svoju vrijednost i da nikako ne ide se za tim ko mi nešto znamo, mi ćemo nešto prosvjetliti. Ako nas Krist nije prosvjetlio, šta ćemo mi prosvjetliti? Pođimo najprije ovako. Veli Spasitelj vidjet će onoga koga su proboli. Predamnom će pas svako koljeno, prige se, pokloni se meni. Što bi to značilo? Čovjek zatvara se neki kafić i on moli da mu napravi kavu, jer cijelu noć treba dežurat, pa da ga malo ta kava razbudi. Ali ovaj što radi, velimo, nema govora čovječe, aparate već pogasio, ajde, nemoj mi dosađivati. I ovaj čovjek kad je zatvorio birtiju, dođe kući, tamo mu mali nešto se razbolio i treba brzo u bolnicu. Kad tamo u bolnici onaj što je tražio da mu kavu napravi dežurni liječnik, stavite se u njegov položaj. Ne jednu napravio bi mi i 10 da je znao šta će biti, da je to on, jel de? E tako je to. Svi oni kad je Isus uskrsnuo, koji su mu bili blizi i prijatelji prije svega, postidili su se. Kad su spoznali tko je Krist, kad su spoznali njegovo uskrsnuće, kad su ga vidjeli uskrsloga, glave su zemlji oborili od stida. Kako su se ponijeli na njegovu križu, u njegovoj patnji. I s pravom, je li tako? A upravo to dolazimo do onoga drugoga što je meni ovako da bi mogao s vama podijeliti. Kako ono kažu, bez Velikog petka nema uskrsnuća. Bez Velikog petka, koga ne doživljava, ne shvaća, ne može on doživiti uskrsnuće našega Gospodina. Šta bi to značilo? Dolazi demon Božjem čovjeku i kaže, toliko vas se napada, toliko se na vas nasće, toliko vas se blati, a vi sretni.
nemogu vas razumjeti. A Boži čovjek mu odgovara, znaš li ti, kada bi čovjek zaželio najbolje mjesto, koje bi to mjesto bilo? Demon glup, premda misli da je pametan, zašutio. Koje? I Boži čovjek mu kaže, ako misliš raj, slava proslavljenog gospodina, varaš se. Najčasnije je mjesto biti sa svojim spasiteljem kad mu je najteže, a to znači na križu njegovu. I kada vjernik shvati što znači biti na križu Isusovu, da je to najčasnije mjesto gdje je spasitelj bio najostavljeniji, a ti baš želiš tu biti uzan, ublažiti njegovu ostavljenost, njegovu usamljenost. Pa zar ima časnijega mjesta? Ja. Ne kaže se najljepše. Ljepše je ono u raju uživat nego u patnji bit. Ali nemojte zaboraviti. Sretan onaj koji patnju ima, jer ima veliki petak. A ako ima veliki petak, onda mu je nada puna besmrtnosti da će imat i uskrsnuće. Što znači taj veliki petak? To znači biti s Kristom Krist. Njega su izopćili, biti izopćen. Njega su pljuvali, biti pljuvan. Na njega su laži iznosili, biti onaj na kojega će laži iznositi. Na njega su nasrćali na sve moguće načine, samo nikada lijepom riječi, biti taj. To je veliki petak. Isus je rekao da u križu pobjeda je naša, život je naš. Treba biti ponižen, a ne onaj koji ponižava. Treba biti i sretan je onaj koji je izopćen, a ne onaj koji izopćuje. Sretan je onaj na kojega se pljuje, a ne onaj koji pljuje. To je taj veliki petak. I danas s ponosom mogu reći vam, malo je Isusovih zajednica. Vi ste jedna od rijetkih koja ima taj veliki petak. Koliko godina i koliko će još godina biti? Zar je to bitno? Ako ti shvaćaš i razumiš kako je sretno i blagoslovljeno biti na križu svoga spasitelja, tamo gdje mu je najpotrebniji prijatelj, tamo gdje je najostavljeniji, najusamljeniji. O, kada bi shvatili ljudi svijeta značenje ove istine, onda bi blagosivljali, a mi to činimo samo ne javno, da se ne bi još više ovi uznili, blagosivljali što one koji postoje, koji ih izopćuju. Blagosivljali one koji na njih pljuju. Blagosivljaju one koji na njih na sve moguće načine drvljem i kamenjem, kao što su na sve moguće načine na Isusa udarali. Mi te blagosivljamo srcem, dušom, istinom, ali ne javno. Kud bi onda sivali? Nego gospodin zna. Šta bi bilo da ih nema? Tko bi nam omogućio tu radost da sa svojim spasiteljem budemo baš tamo gdje mu je najpotrebniji prijatelj, gdje mu je najpotrebniji nego njegov vjernik? Ko bi nam to omogućio i kako bi mi mogli biti tamo da nema
ovih koji nas tamo stavljaju. Pa kako im ruke ne poljubiti, premda oni misle da nam zlo čine, ali oni ne vide koliko nam dobro i blagoslov kakav nam čine. Pa mi smo im zato neizmjerno zahvalni. Pa kako bi opstao čovjek svojom snagom stoljećima, desetljećima već, da ne zna tu istinu, da ne živi u tom svjetlu, u toj spoznaji. I oni se čude kako uspijeva. Uspijeva jer vidi istinu, jer vidi svjetlost Kristovu, jer vidi što znači veliki petak, živi ga stvarno, zna što znači uskrsnuće, očekuje ga stvarno. Ne pjeva kao pjesnik nekakve pjesme, ne sastavlja sladunjave nekakve propovjedi da ih pročita i veleumne pa da se ljudi dive kako je uman, nego živi spasitelja svoga. Uronuo je u njega, gleda da mu je u svemu sličan, gleda da je baš tamo gdje mu je spasitelj bio najostavljeniji, najzapušteniji, tamo gdje mu je najviše trebao čovjek da bi bar negdje glavu mogao svoju nasloniti. Ja vama ispričah, nadam se da ste shvatili. Nisam ja sposoban baš ono sve jasno iznijet. Čovjek sam, riječi ljudske su ograničene, ali nadam se da ste shvatili. I Gospodinu sam zahvalan, ne samo za ovu zajednicu vjernika našu ovdje, koja, o, kakav vijena slave ima, jer je rijetka u svijetu, jedna od rijetkih, ima ih još, koji su baš tamo sa spasiteljem gdje trebaju biti. I zato puni smo nade da ćemo biti s njime i u njegovoj slavi, u uskrsnuću njegovu. To je poruka Uskrsa. Taj uskrsni ponos želi vam u srce staviti u ime uskrslog Gospodina Isusa, kojemu slava i vlast u vijeke vjekova. Amen.